29. lipnja godine gospodnje 2015. navršava se 40 godina od ređenja za svećenika velečasnog Nikole Čabraje. Sada ćemo se malo prošetati kroz njegov život i bolje upoznati korijene njegovog svećeničkog poziva. Rodio se u Novom Selu kod Bosanskog Broda 5. kolovoza 1950. godine. Bio je šesti i zadnje dijete svojih roditelja, oca Andrije i majke Kaje, rođena Bilić. Najstarija kćerka Emica imala je 20 godina kada se mali Nikola rodio. Ona se je 2 godine ranije udala za Ivu Blaževića, mladića iz istog sela, i već 1949. godine rodila sina Antu. Tako da je mali Nikola postao ujko i prije svoga rođenja. Poslije sestre Emice zaredala su se ostala braća. Najstariji Jozo, zatim Jakov, Ivica i Ilija. Mali Nikola je bio zadnji i moglo bi se reći neplanirani, ali opet Božjom providnošću sretno rođeni. Dakle, 6 djece, 1 kćerka i 5 sinova. Nikola je rastao u zdravom obiteljskom okruženju i svi su ga s posebnom ljubavlju čuvali i njegovali. Kada je mali Nikola počeo ići u crkvu, već u svojoj 4. godini, želio je biti ministrant. Svaki dan je počeo ići u crkvu na misu, koju je župnik Juraj Majetić služio u 6 sati ujutro. Majka Kaja je bila na 100 muka, jer se bojala da ga idući do seoske crkve ne napadnu susjedni psi, to jest čukovi. Mislila je da će ga to proći, ali iznenadila se. Kada je u župu Presvetog srca Isusovog u Novom Selu došao novi župnik Jakov Kovačević, Nikola je njemu otvoreno rekao svoju želju. S novim župnikom se posebno sprijateljio, jer je u njemu gledao sebe na oltaru. Nastavio je redovito svaki dan dolaziti na svetu misu i ministrirati. 1957. godine polazi u 1. razred osnovne škole. Učenje mu je išlo od ruke. Nije bio najbolji, ali bio je među najboljima. Svi su ga u školi poznavali kao paroka, a neki su mu se zbog toga znali i narugati. Nikola nije mario. Po završenoj osnovnoj školi Nikola je uputio sarajevskom nadbiskupu Marku Alaupoviću molbu da ga primi u sjemenište, jer želi biti svećenik. Odgovor iz nadbiskupije nije trebalo dugo čekati. Nikola je primljen i može započeti sjemenište u novoj klasičnoj gimnaziji u Subotici, početkom kolovoza 1965. godine. Bio je to najsretniji dan u Nikolinom životu, jer u iščekivanju odgovora znao se pitati: što ako me ne prime? Ja ne znam kako ću dalje. Nikola je nastavio svoje daljnje školovanje u klasičnoj gimnaziji u Subotici. Bio je to novi izazov za dječaka koji se prvi puta susreo sa svojim kolegama koji isto misle kao i on i isto žele kao i on. Jednoga dana biti Kristov svećenik. Nikola je svoje školovanje u sjemeništu nastavio marljivim radom, kako je to već i navikao. Maturirao je u Subotici 1969. godine sa izvrsnim uspjehom, tako da je prema odredbama i pravilima gimnazije bio oslobođen maturalnog usmenog ispita. Teološke studije nastavio je u Sarajevu. Bio je to prvi tečaj bogoslova koji su se uselili u obnovljenu sarajevsku bogosloviju, koja je od komunističkog režima bila od crkve oteta još davne 1945. godine. Osim studija teologije, bavio se i glazbom da bi pred samo ređenje učio bogoslove pjevati i predvoditi bogoslovski zbor. Njegove glazbene sposobnosti su uočili i visoki dužnosnici vrh Bosanske crkve,
tako da su ga planirali poslije ređenja poslati u Rim na daljnji studij glazbe. Međutim, mladi bogoslov Nikola je to glatko odbio sa isprikom da se sprema isključivo biti svećenik za pastoralne potrebe domaće crkve. To mu je bio jedini cilj. Zaređen je u katedrali Srca Isusovog u Sarajevu na Petrovo 29. lipnja 1975. godine po rukama nadbiskupa Smiljana Čekade. Prvu mladu misu rekao je u svom rodnom Novom Selu 17. kolovoza 1975. godine uz blagoslov svoje majke i u nazočnosti svoje rodbine, prijatelja i svih novoseljanskih župljana. Na obiteljskom ručku bilo je preko 1000 uzvanika. Poslije mlade mise obnašao je dužnost kancelarijskih poslova u nadbiskupiji i privremeni profesor glazbe na bogosloviji, sve do proljeća godine gospodnje 1978. Sve ovo vrijeme su odgovorni u crkvi mislili da će se mladi svećenik Nikola Čabraja predomisliti i otići na studij glazbe u Rim. Međutim, nije im pošlo za rukom. A poslije toga ga je nadbiskup Jozinović postavio za župnoga vikara u Garevcu, blizu Modriće. Nakon provedenih 7 mjeseci u župi Garevac, preko noći je donio odluku da želi ići u Australiju i svoj svećenički poziv darivati Hrvatima koji su napustili svoju domovinu. Australija mu uopće nije bila poznata, ali u duši je osjećao neki snažni glas koji ga je hrabrio. Krenule su sada formalne pripreme za odlazak u Australiju. Došao je konačno i taj dan. Krenuo je u nepoznatu zemlju 8. ožujka 1979. godine preko Rima, da bi sutradan 9. ožujka sa Qantasovim Boeingom udario o tlo australskog kontinenta. U zračnoj luci u Pertu ga je dočekao velečasni Josip Vidaković i još nekoliko hrvatskih obitelji koje velečasni Nikola uopće nije poznavao. Bio je to susret za pamćenje. Do župnoga ureda crkve Svete Ane u pratnji velečasnog Josipa Vidakovića dovezao ga je mladić iz Bosne, točnije Zenice, Vinko Popović, koji se godinu dana prije oženio sa mladom Magdalenom Jelavić. Velečasni Čabraja je čvrsto odlučio u Australiji ostati samo 3 godine. Steći novo iskustvo, naučiti malo strani jezik i vratiti se u svoju nadbiskupiju. Međutim, Bog je imao druge planove. Prolazila je godina za godinom, tako da je velečasni Nikola brzo zaboravio na svoju odluku ostati u Australiji samo 3 godine. Prošlo je evo 36 godina. Krist mu je bio glavna snaga i inspiracija. Ostati tu uz svoje stado i njemu biti u službi 24 sata. Tko bi sada mogao u ovih nekoliko minuta ispričati sve te događaje pastoralnog djelovanja našega velečasnog Čabraje? Toliko krštenja, toliko vjenčanja, toliko posljednjih ispraćaja, toliko euharistijskih susreta. Tu je i Hrvatska etnička škola koja je godinama pod kontrolom velečasnog Nikole. U zadnjih 10 godina tu je i tjedni trosatni radio program na Radio Fremantle. Ova obljetnica pruža nam priliku upraviti zajednički pogled unazad i vidjeti što je sve Krist za našega svećenika pripravio i po njemu odradio. Neizmjerno smo Bogu zahvalni za sve milosti kojima ga je na njegovom putu pratio. Zahvaljujemo i velečasnom Nikoli Čabraji što je sve ove godine bio s nama. S njim smo se osjećali sigurni i sretni u trenucima kada nam je bilo najteže. Neka nam ga dobri Bog čuva i obdari dobrim zdravljem, kako bi nam i dalje mogao biti svjetionik naše duhovne sigurnosti.